Nakon što se razišao s Dinamom tijekom sezone 2017-18, Mario Cvitanović strpljivo je čekao novi angažman. Ponude su dolazile, ali niti jedna nije bila dovoljno primamljiva da bi se Cvitanović odlučio krenuti u novu trenersku avanturu. Sve dok prije par mjeseci nije stigao poziv iz Saudijske Arabije. Hrvatski su treneri cijenjeni u Aziji, a u Saudijskoj Arabiji ostvarili su itekako velik trag. Od Tomislava Ivića, Mirka Jozića, Stanka Poklepovića, Srećka Juričića, Mladena Frančića, Zorana Mamića, današnjeg izbornika Zlatka Dalića. Danas je tamo sa svojim timom Mario Cvitanović, koji je preuzeo Al Wehd. Ja ću za početak reći selam aleikum ili dobar dan ili pozdrav svim gledateljima Hrvatske nogometne televizije. Pa desilo se, neki bi rekli slučajno, ali ipak nije slučajno. Neke stvari se dešavaju preko noći, neke stvari se pripremaju. U našem slučaju situacija se pripremala i ja sam iz ovog kuta i sa odmakom od jedno 2-3 mjeseca, koliko je to zapravo sve traje, jako zadovoljan na koji način se sve odvilo. A početak je bio dosta ne slučajan, nego dosta upoznavajući preko zapravo WhatsAppa i poruka i telefonskih razgovora, jer nisam išao u Saudijsku Arabiju, ali oni su tražili jednog mladog trenera koji ima energiju, koji želi projekt, želi izazove, želi nešto stvarati. A ja sam isto tako naglašavao u čitavom mom periodu dok nisam radio da želim upravo takav jedan projekt. Saudici nisu previše dvojili nakon prvih kontakata, jer i onako su željeli trenera iz Europe koji je spreman ući u jedan novi projekt. We've been searching to find a head coach from Europe. Tražili smo trenera iz Europe. Kad smo došli do Marija Cvitanovića, privuklo nas je njegovo iskustvo vođenja zagrebačkog Dinama, najvećeg kluba u Hrvatskoj. Svidio nam se način na koji je vodio momčad na terenu. Između ostalog, osobno sam dosta razgovarao s ljudima iz Hrvatske koji poznaju Marijev rad i koji su nam dali puno informacija. And also that the personality point of view, we've been reviewing this a lot. I ask a lot of Croatian people experience in this and they know Mario. They've been giving us a lot of information deeply. Tražili smo čovjeka koji je borac, koji se voli boriti za sebe, ali i svoju domovinu. Mario zna donositi odluke pod pritiskom i to nam je bilo bitno u odluci. Imamo kvalitetne igrače i treba nam trener koji će od njih napraviti pravu ekipu s dobrom kemijom kako bismo ostvarili zacrtane ciljeve. Veliki utjecaj u odabiru Marija Cvitanovića za trenera imala je i činjenica da su hrvatski treneri u prošlosti ostvarivali odlične rezultate u Saudijskoj Arabiji, ali i ostalim azijskim zemljama. Hrvatski treneri imaju veliki potencijal, znaju što i kako treba raditi, vole nogomet i poštuju ga. Rade onako kako bi se trebalo raditi. Hrvatskim trenerima nogomet nije hobi, vrlo su profesionalni. Pogledajte vašeg izbornika Zlatka Dalića, došao je u Saudijsku Arabiju na početcima karijere i evo gdje je na kraju završio. Navijao sam za Hrvatsku nakon što smo ispali sa svjetskog prvenstva zato što volim Zlatka Dalića. Zbog njega sam počeo pratiti hrvatski nogomet i hrvatsku ligu. Kad smo tražili trenera za Al Wehd, razmišljao sam o hrvatskom treneru zbog znanja, ali i svega onoga što hrvatski treneri nose u srcu. Pa evo i sad možete čuti samo Marijev glas ovdje na treningu. To je vrlo bitno. Nogomet je taktika, ali i motivacija i strast koja se treba prenijeti na igrače. To je jezik nogometa i takav jezik najviše volim. Cvitanović je sa sobom poveo i stručni stožer u kojem su Rusten Gaši, Mario Kušec, Marko Prentović, Bojan Isailović, Stipe Marina te Ivo Milić.
treba normalno poštivati stvari koje treba poštivati. Mi radimo svoj posao, nemamo mi tu puno šta filozofirati. Poštivamo normalno njihovo sve, radimo svoj posao najbolje što znamo. Vrućine jesu, ali kako je nama, tako je i drugima, tako da nemamo se tu šta izvlačiti. Saudijska Arabija, znamo, bila je i na svjetskom prvenstvu, ovom posljednjem, kakva je kvaliteta nogometa u Saudijskoj Arabiji? Pa ja mislim da je u tom zaljevu, u tim zemljama zaljeva, mislim da je Saudijska Arabija jedan od nositelja kvalitete što se tiče lige. Mislim da su možda čak, neću reći najbolji, ali među najboljima. I ima igrača talentiranih, motoričnih, treba ih samo naviknuti na neki, ajmo reći, sistem rada, da uđu u neki sustav. Oni su možda navikli na malo drugačije, ali mislim da ima igrača kvalitetnih uz strance koji dođu ciljano. Nivo kvalitete je zadovoljavajući. Da, kakvi su im zapravo radne navike? Su navikli na ovakav ritam rada inače? Pa ja moram reći da sam ja ugodno iznenađen ovim ovdje pripremama u Sloveniji. Ja sam razgovarao sam i s trenerom jer sam ja bio godinu dana u Emiratima. I moram reći da sam ugodno iznenađen energijom i pristupom radu ovih 25 dana. Nije lako biti na pripremama 25 dana, to je i nervoza i psihološki i ovako i onako, ali jako, jako ugodno sam iznenađen njihovim motivom, energijom i pristupom radu. Znači, nemam apsolutno nikakvu zamjerku. Pravo privikavanje na klimu, kulturu i sve ono što donosi život u Saudijskoj Arabiji tek će uslijediti, jer Cvitanović i njegov stožer u Meki su proveli tek 10 dana, a potom stigli na pripreme u slovenski Ptuj. Mislim da u tih 10 dana da smo se mi adaptirali dobro. U tih 10 dana gdje su temperature bile po 40 stupnjeva, tijekom dana na večer se spusti malo, pa je malo ugodnije na 37, 38. Mislim da smo se dobro adaptirali. Preko dana, znači, pripremamo, organiziramo, vodim svakodnevne sastanke. Ne može se vani biti. Vani je jako vruće i to se vodi sve unutra u ofisima ili u uredima. A na večer se trenira. Ja sam razmišljao i o tome da ćemo možda trenirati u određenim trenucima i dva puta dnevno. Međutim, u ovom trenutku ne, s obzirom da je 8. i 9. mjesec su izrazito topli, gdje će biti 45 stupnjeva. Bilo je situacija kad su utakmice igrane na 50 stupnjeva. Nemoguće je to odraditi, ali imamo plan, imamo dogovor kako i na koji način ćemo funkcionirati. Klimatski uvjeti naravno da određuju dosta toga i bit će sigurno teško, pogotovo igračima koji nisu bili tamo. Mi smo napravili neke transfere u ovim pripremama, a mi smo ove pripreme odradili u Mariboru, u ovome u Ptuju. I interesira me zapravo kako će se ti igrači novi, koji će biti jedni od ključnih igrača u našoj ekipi, kako će se prilagoditi. Sigurno da će im biti potrebno određeno vrijeme, ali nadam se da će im i suigrač i klub pomoći u tome i da će se oni što prije adaptirati, jer su nam potrebni. Potrebni su nam apsolutno da napravimo dobar rezultat. It's the first time I've worked with him, but he... Prvi put radim s trenerom Cvitanovićem. Očito vjeruje u mene kad me odlučio dovesti u klub. Na svakom treningu i utakmici učim i privikavam se na njegov stil igre. Za sad ide dobro i vjerujem da ćemo imati dobar početak sezone. Naravno da želimo pobijediti u svakoj utakmici, ali to u nogometu nije moguće. Prošle sezone klub bio 7, bit će dobro ako ostvarimo bolji rezultat. Imamo dobru momčad, vidjet ćemo kako ćemo krenuti u sezonu, pa onda možda pokušati napraviti i nešto više. Upoznat sam s nogometom u Saudijskoj Arabiji. Pratio sam ligu dok sam igrao u Francuskoj. Znam da ima dobrih momčadi. Naša je momčad sastavljena od kvalitetnih igrača, a sad je na nama da radimo dobro i postanemo prava ekipa kako bismo svima pokazali da smo kvalitetni igrači, ali i dobar klub. Mario je dobar trener, ništa ne prepušta slučaju i sve ima pod kontrolom.
Veliki je motivator, ali i veliki radnik. Voli da igrači daju sve od sebe na treningu. Mislim da za sad svi zajedno radimo dobar posao. Ce qui fait c'est bien et puis bon la des bonnes idées, la des bonnes idées tout c'est donc sviđaju mi se njegovi treninzi, ali i kako taktički priprema momčad za utakmice. Volim raditi s njima, na nama igračima je da opravdamo njegovo povjerenje. Il donne envie de jouer, il donne envie de s'entraîner. Donc c'est bien et puis bon. Very good coach. Very good hard work. Dobar je trener, veliki radnik i vrlo profesionalan. Zna puno o taktici i vjerujem da ćemo pokazati da smo sasvim drugačija ekipa nego prošle sezone. Možda ljudi imaju malo krivu predodžbu o saudijskom nogometu. Saudijska Arabija možda nije polučila jedan dobar rezultat na svjetskom prvenstvu. Međutim, Liga nije tako loša. Liga je dobra. Liga ima naravno možda dvije faze, a to su faze koji su i klubovi koji su topi, koji uvijek konkuriraju za prvaka i ova druga grupa koja se zapravo bori da iskoči ili da sačuva prvoligaški status. Tu ima jako dobrih igrača, tu ima jako dobrih ekipa. Pogotovo od Al-Hilala, Al-Itihada, Al-Nasera, Šababa. Tu ima jako dobrih ekipa i ima jako dobrih igrača. Zavaravamo se ako mislimo da igrači koji dolaze u Saudijsku Arabiju ili treneri dolaze samo uzeti novac i otići. Ne. Oni imaju jednu drugačiju perspektivu, drugačiju viziju i definitivno mislim da svake godine se dižu u tom kvalitativnom smislu. U određenim situacijama još im fali te taktičke organiziranosti i prepoznavanja, držanja ritma, da li je to usporavanje, da li je ubrzavanje, kontrola igre, da se jednostavno zna u svakom trenutku šta i na koji način se igra. Zna se dešavati da ekipe, upravo možda i zbog tog klimatskog aspekta, nakon 60. minute padaju. I onda gube raspored i gube formaciju. Možda ne mogu držati koncentraciju na toj razini 90 minuta. Mi smo upravo na tom radili čitave ove pripreme i koncipirali upravo to da držimo što duže koncentraciju, da što duže držimo raspored i da znamo da uhvatimo neke automatizme. Jer mislim da je to ključan faktor sad u ovom dijelu. Što se tiče igrača Saudijaca, mogu reći da ima tu jako dobrih igrača. Iznenadili bi se koliko su oni tehnički kvalitetni, koliko su kvalitetni u situacijama jedan na jedan. Ima jako puno igrača koji su ofanzivno su možda puno bolji nego defanzivno i na tome treba raditi. Na tome treba raditi u igri u dva smjera. I mislim da će Saudijska liga sa tim strancima i trenerima koji dolaze raditi kod njih, da će svake godine povećavati kriterije i da će i oni rasti sami kao nacija i kao igrači. Da će kroz strance dobiti kvalitetnu reprezentaciju i kvalitetne domaće igrače. Saudijska Arabija je bila sudionik prošlog svjetskog prvenstva, a nogomet je, kao i u cijelom svijetu, najpopularniji sport u ovoj zemlji, koja sve više u njega ulaže sa željom da u budućnosti ostvare što bolje rezultate. Od 1 do 10 nogomet je broj 1. Svi volimo nogomet. Naša federacija, naša vlada, svi, ali baš svi vole nogomet i žele ga unaprijediti. And the vice president, all the vice president, all of them, they like football. And even all of us, we are really. Zaljubljeni smo u nogomet, on je naša strast. Radimo brojne stvari kako bismo podigli nogomet na što višu razinu. Prošle godine vrijednost naše lige bila je 300 milijuna eura i po ulaganju smo drugi u Aziji. Tu su Kina, Japan i mi. To se ne događa zato jer imate sreće. To se događa jer imamo ljude koji rade na tome da podignu naš nogomet na što veću razinu. And in Asia we were number two, China and Saudi and Japan. This has not happened by luck. No, there is a lot of people over there. They're working hard
to raise up the market value of our leagues. We have now this year 7. Imamo 7 stranaca u klubu i oni su tu da podignu kvalitetu naših igrača. Zato imamo i strane trenere. Jednoga ćemo dana doseći ono što želimo jer vjerujemo u ono što radimo i u naš sustav. They will make our league one day we're going to reach up because we believe in this and we work by system. Mi ulažemo dosta. Nije to samo što se tiče igrača, nego infrastrukture i nekih stvari koje mislim da su jako bitne u našem sportu, a to su od nekih trenažera koji su na nekom evropskom nivou, od medikalne usluge i medikalnih aparata za liječenje ozljeda, za oporavak, za prevenciju od ozljeda. Mi ćemo stvoriti jednu konekciju, jednu suradnju sa našom hrvatskom privatnom klinikom koja se zove Tendo. To je doktor Vrgoč koji je bio kod mene i u Dinamu dok sam ja bio u prvoj ekipi. I sa njegovom klinikom, znači koja ima i dijagnostiku, koja ima i rehabilitaciju bržu, mi ćemo pokušati napraviti jednu situaciju da i kroz jednu suradnju gdje će oni dolaziti kod nas kroz određeni period u godini sa brojem puta pomnoženo, da ćemo dobiti jednu edukaciju i da ćemo dobiti jednu stabilnost u tom dijelu. Znači od prevencija od ozljeda, od rehabilitacije. Mislim da da ćemo podići jedan taj dio na jedan viši nivo i mislim da je to jedan segment koji je sigurno bitan. Jako puno prate, jako puno komentiraju, imaju svoje mišljenje, kreiraju zapravo mišljenja određena putem Twittera. Što može biti pozitivno ako je afirmativno, ali može biti isto tako i negativno ako dođe do nekih negativnih komentara. Definitivno je popularan nogomet i siguran sam da će kroz određeni period, jer se Saudijska Arabija otvara, Saudijska Arabija želi progres i ona će ga napraviti sigurno. Saudijska Arabija kroz jedno 5 do 10 godina će biti jedna od, mislim da će biti čak vodeća zemlja u zaljevu. U ovoj će sezoni u Saudijskoj Arabiji raditi i Branko Ivanković, koji je proteklih sezona ostvarivao sjajne rezultate u Iranu, a sad je trener Al Ahlija. Sigurno da je jako pohvalno i kvalitetno za nas, za hrvatski nogomet i za hrvatske trenere, da je to veliko priznanje da je što više naših trenera, što više naših stručnjaka tamo. Ali moramo svi zahvaliti izborniku Daliću i Zokiju Mamiću koji su napravili jako puno u tom svijetu i koji su vodili vrhunske klubove. Izbornik Dalić je apsolutno broj jedan tamo što se toga svega tiče i njegovo ime kad se spomene, svi se sjete i svi pričaju o njemu sa divljenjem, što je pohvalno i što je jedan enorman plus za hrvatski nogomet i za hrvatske trenere i za hrvatski nogomet zapravo, za sve nas. Možemo biti zahvalni njemu na svemu što je napravio za nas u prošlosti. Mi možda ubiremo sad jedne plodove njegovog rada u prošlosti i nadam se da ćemo mi napraviti nešto da i u budućnosti otvorimo širom vrata našim stručnjacima u svim segmentima, ne samo možda i u nogometnim, nego i u biznisu. Saudijska Arabija novi je izazov za Marija Cvitanovića i u svakom slučaju u zemlji u kojoj su hrvatski treneri iznimno cijenjeni želi ostaviti velik trag. Mene prosjek ne zanima me da samo participiramo, nego da budemo uspješni i da pobjeđujemo. Pa igrali protiv zadnjeg ili protiv prvog, mi želimo pobjedu. Pa tako i od sebe. Očekujem i od sebe i od svog tima, stožera, kluba, navijača, da imamo svi zajedničku energiju, da se zapravo ponašamo kao jedna obitelj i da idemo prema najboljem. I da uvijek očekujemo najbolje. Naravno da će biti tu i teških trenutaka sigurno, ali gledamo prema naprijed i bit ćemo spremni na sve to. Siguran sam da će biti pozitivno, siguran sam da će biti dobro. Osnovni cilj je gledati dan po dan, utakmicu po utakmicu. Imamo program, imamo plan dugoročan, međutim moramo gledati na dnevnoj razini da budemo uspješni da bi mogli u konačnici biti još uspješniji. Hello, Dan. Well, that's a nice guy. Hello, hey.